Dakle, kao što sam rekao, mi ćemo nastaviti još i dalje konzultacije. Neki od klubova su, koji su ujedno i političke stranke, se dali neko vrijeme da na svojim stranačkim tijelima, što je potpuno jasno, opravdano, još dodatno proanaliziraju samu odluku i donesu svoj stav. Prema tome, još traju unutar stranačke konzultacije, da ja ne nabravam klubove, mislim da su vam se neki čak... Pa to ćete, mislim da su vam već i na vašoj televiziji neki od tih klubova rekli, ne bi ja u njihovo ime govorio, oni su to izjavili i nama rekli da, da će do utorka oni održati stranačka tijela na kojima će se očitovati. Tako da, ne bih posebno niti jedan klub izdvajao, nego, niti jednu stranku, nego će to oni na vaša pitanja odgovarati, ali ćemo dokle, dakle, do prije četvrtka sigurno će nas izvijestiti o konačnom stavu. I zamoljen sam da ja u njihovo ime ne prenosim njihove stavove. Kako komentirate izjavu Darija Zurovca da je njegov klub bio izložen pritiscima iz HDZ-a, da je zapravo bilo riječi o vrijeđanju kada govorimo o nepoznavanju Ustava i navodno, ako sam dobro uspio razumjeti, pozivanje inspekcije također je bilo u pitanju? Pa ja sam imao vrlo ugodno druženje sa gospodinom Zurovcem, a do tog našeg sastanka je došlo na njegovu inicijativu, na način da je on zamolio predsjednika vlade za sastanak na temu vojna misija u Ukrajini, da mu je predsjednik rekao vlade i stranke, da je Plenković, kako je to bilo prošli tjedan, da je cijeli tjedan na putu, osim eventualno četvrtka, i da on predlaže da se nađe sa mnom, kao predsjednikom kluba koji sam zadužen ispred stranke provoditi ove konsultacije, ako mu to odgovara, i da onda, a ako insistira da se mogu vidjeti još kad se on vrati, na što sam zahvalio i rekao će se javiti meni, kao što mi se, onda sam, ja sam onda njega nazvao nakon što me predsjednik tim upoznao i mi smo sjeli, vrlo ugodno razgovarali, i da pa će gospodin Zurovec mi je rekao, a to mogu potvrditi s obzirom da je do tog razloga došlo na njegovu inicijativu da će on podržati vojnu misiju. Niti jedne riječi mi nije rekao o nikakvom pritisku, tako da me to danas moram reći dosta iznenadilo, pa evo ja pozivam gospodina Zurovca da navede o kome se radi. Mene se interesira ko bi i na koji način vršio na njega pritisak. Tim više što je gospodin Zurovec vrlo korektno zatražio sastanak sa predsjednikom, a održava ga sa mnom jer predsjednika nije bilo. I moram reći da me to doista neugodno iznenadilo. Bilo bi dobro da je gospodin Zurovec naveo ko je to rekao, jer smo se iznimno ugodno družili u mom uredu, 15-20 minuta, popili kavicu, popričali i o drugim temama, i nakon što je on sam izjavio kako ima namjeru podržati, meni je to bila jedna ugodna vijest i ne znam što bi bilo dalje, ali bi ga, evo, zamolio bi ga da malo bude konkretniji, jer je to doista sa svaku osobu, da bi se na gospodina Zurovca došao pritisak, prijetnja. To nije naš model, mene to ne pa na kak pameti. I uopće ta činjenica da sada ja to moram obrazlagati mi je nekako neprihvatljiva kad sam iščitao što je gospodin Zurovec rekao, tim više nakon ovog ugodnog sastanka, ponavljam. Malo prije ovdje, baš na ovom govornicom, Davko Vidović rekao da on kavicu koju ste popili sa predsjednicom njihovog kluba uopće ne smatra konzultacijama. Pa dobro, na jednak način, kao što smo razgovarali sa svim klubovima, smo razgovarali sa klubom socijaldemokrata. Ja sam predsjednicom kluba i onako u kontaktu često kao kolega u Saboru. Mi smo se sjeli prije nego što je gospođa Ivana Posavec-Krivec otišla u Crnu Goru. Ona je trenutno u Crnoj Gori i ostavili smo se zaključak da nakon što obavim konzultacije sa svim ostalim klubima mi ćemo se ponovno vidjeti i čuti. Ja sam nju izvijestio da smo obavio razgovore i ona je rekla, s obzirom da sam i sam znao da je nije u Hrvatskoj,
Čuo sam se sa gospodinom Hajdukovićem i naći ćemo se ponovno i ovih dana i nastaviti ćemo razgovore. Nikome nije upućen nekakav službeni dopis, nego smo se, s obzirom da smo tu u Saboru, čuli telefonski, dogovorili kako s drugima, tako i sa gospođom Ivanom Posarec-Krivec. Nekoliko se stvari, je li po vama moguće sa ovim krugovima s kojima ćete nastaviti konzultacije doseći potreći svojeći? To da, apsolutno da, to nije sporno. Sad, međutim, rekao sam vam da ja u njihovo ime ne mogu govoriti, oni će održati svoje sastanke svojih sjednica svojih stranačkih tijela, gdje će još jednom razmotriti sve aspekte ove odluke, gdje će vrlo vjerojatno raspraviti i naše razgovore, konzultacije. Mislim da je to bila vrlo važna i naša spremnost da iziđemo na određen način u susret prijedlogu zeleno-lijevog bloka i SDP-a, da se u ovu vojnu misiju uvrsti i taj civilni dio, civilna komponenta, koju smo mogli prihvatiti. Zbog toga što ova vojna misija već sada ima tu jednu civilnu komponentu koju sam ja u ime kluba u nekoliko narata u sabornici spominjao kada sam govorio da ovo nije obuka. Jer sam govorio da, dakle, ja tad nisam ni znao da će klub socijaldemokrata, odnosno socijaldemokratska partija i zeleno-lijevi blok predložiti zaključak. Tada nisam imao takva saznanja, ali sam govorio tvrdeći kako se ne radi o obuci pa bi trebalo postupati po člancima, po stavcima 8. i 9. članka 7. Ustava, nego sam to tvrdio iz razloga što je to doista vojna misija. Još sam naveo poznavajući hladni, često puta i birokratski riječnik Brisela, da Brisel tu vrlo pažljivo prati, piše i se izražava o svim svojim dokumentima. I u tim dokumentima ne bi bila greška u komisiji na način da bi oni napisali da je nešto misija, a da su podrazumijali da je to vježba. Dapače, bili bi napisali da je to vježba, a ne misija. A ovdje se radi isključivo o vojnoj misiji, njen je naziv u ostalom takav, MAM, vojna asistencija. I tako da je tu, nema dileme da je ona u skladu sa Ustavom i na nama je saborskim zastupnicima da ovaj put kad nam je Ustav dao upravo tu obvezu da se izjasnimo u slučaju kada nema prethodne suglasnosti da to iznesemo. Kažem jer vidim da se iza Ustava ne skriva, nego ga se poštuje, upravo insistirajući na ustavnim vojnima Pa čujte, ja sam čuo to i u samoj raspravi. Mene je klub socijaldemokrata, to mogu reći, na kraju kraja to su oni sami komunicirali, izvijestio da im je Ustavni sud odgovorio na način da oni svoje stave daju u okviru postupka koji se vodi pred Ustavnim sudom. Istoga, oni koji to čitaju i koji poznaju Ustav, proizlazi da je Ustavni sud smatrao da je došlo do pojave neustavnosti. Onda bi Ustavni sud bio reagirao i napisao izvješće Hrvatskom saboru. Pogotovo bi to Ustavni sud napravio kad ga je jedan oporbeni klub pozvao da se očituje o neustavnosti. Prema tome, gospođa Krivec, koja mi je kada u najvime socijaldemokrata kao predsjednica tog kluba uputila pismo Ustavnom sudu, Ustavni sud samom činjenicom da je time upoznat, a da nije reagirao, apsolutno smatra da nema pojave neustavnosti u ovom slučaju, jer da je bilo i da je on to uočio kao što mu članak 104. Ustavnog suda, Ustavnog zakona Ustavnom sudu nalaže, Ustavni sud bi pokrenuo postupak i o tome bi putem izvješća upoznao Hrvatski sabor. Onome ko prati način rada i sam tekst takve jednog odgovora, potpuno je jasno. Još jedna stvar, Branko Vidović kaže da bi premijer Plenković i predsjednik Vlade trebali pustiti iz vodu svoje osobne prijepore i sjesti i razgovarati o ovome. Grbin opet ponavlja da Plenković ovakvim putem ide zbog svog ega
i da bi skrenuo pozornost nekih drugih tema. Dakle, ova je odluka nastavak koizistentne politike vlade Republike Hrvatske od prvog dana, koja je svoje utemeljenje našla i crpi u deklaraciji Hrvatskog sabora. I sve što je umeđu napravljeno kad je u pitanju Ukrajina i stvar je nadogradnja same deklaracije. I u tom smislu ovakva jedna odluka koja je predložena za nas jest u stvari stav Hrvatskog sabora, proizlazi iz stava Hrvatskog sabora o brutalnosti ruske agresije na Ukrajinu, o kršenju međunarodnog prava, o naše želje da pomognemo žrtvi ukrajinskog naroda, jer smo kroz sličnu situaciju prolazili mi prije 30 godina. I ako netko u Europi razumije što znači biti izložen tako jednoj brutalnoj agresiji, to zna Hrvatska. I zbog toga je Hrvatski sabor među prvim parlamentima reagirao, zbog toga je Hrvatski sabor bio domaćin Krimske platforme, zbog toga je ovakav stav hrvatske vlade i nas u klubu vladajuće većine. I držimo da na ovakvim postavkama, na ovakvom stavu Hrvatskog sabora, izražen deklaracijom koja se sada provodi kroz ovu odluku, je sve jasno i da kad dođe do te neusklađenosti između vlade i predsjednika Republike, na način da predsjednik ne odgovara, ne, pazite, to treba također spomenuti, nije predsjednik odbio, nego jednostavno nije odgovorio. Što ne znam, međutim, kako nije odgovorio, u tom postupku nema takve iskazane nesuglasnosti. Mi smo, Hrvatski sabor, ti koji treba odlučiti, na nama je da to odlučimo. Ustav je rekao da to mi moramo odlučiti i nema razloga, niti jedan zastupnik po meni se sakrivati sada u ovom trenutku iza nečega što je po njemu nije napravljeno kako treba. Da je ova odluka došla iz pala iz neba pa u rebra, da Hrvatski sabor nije u nekoliko narata govorio, izjašnjavao se o tom brutalnoj agresiji, onda bi možda zastupnici koji ovakvu odluku ne podržavaju imali pravo. Ali kada smo u Hrvatskom saboru u nekoliko narata i kroz radna tijela Hrvatskog sabora i kroz plenarnu sjednicu izjasnili o stavu Hrvatskog sabora kako je potrebno Ukrajini pomoć, mene ovakva odluka nimalo nije iznenadila i ne bi se sakrivao kada bih odlučivao o tome je li vršen i uspostavljen nekakav konsenzus kojega očito nema od prvoga dana. Prisjetite se iz svih ranijih stavova o samoj brutalnoj agresiji, o poziciji Rusije i tako dalje, koje smo čuli od predsjednika Republike, i sada smo tu gdje jesmo, na nama je da mi odlučimo hoćemo li ili nećemo ovakvu odluku podržati.